Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima ovu prispodobu. Čovjek polazeći na put dozva sluge i dade im svoj imetak. Jednome dade 5 talenata, drugome 2, trećemu 1, svakome prema njegovoj sposobnosti i otputova. Onaj koji je primio 5 talenata odmah ode, upotrijebi ih i stekne drugi 5. Isto tako i onaj sa 2 stekne druga 2. Onaj naprotiv koji je primio 1 ode, otkopa zemlju i sakri novac gospodaru. Nakon dugo vremena dođe gospodar tih slugu i zatraži od njih račun. Pristupi k njemu onaj koji je primio 5 talenata i donese drugi 5 govoreći: gospodaru, 5 si mi talenata dao, evo, drugih sam 5 talenata stekao. Reče mu gospodar: valjaš, slugo dobri i vjerni, u malome si bio vjeran, nad mnogim ću te postaviti, uđi u radost gospodara svoga. Pristupi i onaj s 2 talenta, te reče: gospodaru, 2 si mi talenta predao, evo, druga sam dva talenta stekao. Reče mu gospodar: valjaš, slugo dobri i vjerni, u malome si bio vjeran, nad mnogim ću te postaviti, uđi u radost gospodara svoga. A pristupi onaj koji je primio 1 talenat, te reče: gospodaru, znadoh te, čovjek si strog, žanješ gdje nisi sijao i kupiš gdje nisi vijao. Pobojak se stoga, odoh i sakri talenat tvoju zemlju, evo ti tvoje. A gospodar mu reče: slugo zli i lijeni, znao si da žanjem gdje nisam sijao i kupim gdje nisam vijao. Trebalo je dakle da uložiš moj novac kod novčara, ja bi po povratku izvukao svoje s kamatama. Uzmite stoga od njega talenat i dajte onome koji ima 10. Doista, onome koji ima još će se dati, neka ima u izobilju. A od onoga koji nema, oduzet će se i ono što ima. Od beskorisnog sluge izbacite van u tamu, ondje će biti plač i škrgut zuba. Riječ gospodnja. Hvala mi Isuse Marija. Draga braćo i sestre, Isus nam zbilja u ovim prispodobama govori o stvarnostima koje nam mogu biti tako jednostavno shvatljive, a istovremeno u nas upućivati u prave vrijednosti koje, kad bi slijedili život kojeg živimo, bi mogao biti bolji. Što bi to značili talenti? U ovom slučaju se može govoriti o novcu, može se govoriti o svojini, ali talenti o kojima gospodin govori prvenstveno su povjerenje. Gospodar u ovoj prispodobi je Bog koji svojim slugama, to jest svojoj djeci, nama, braći i sestrama, daje povjerenje vrijednosti po kojima život kojeg živimo može biti bolji. No, svjesni smo, jer imamo, hvala Bogu, i oči i uši i znamo primijetiti, razumijeti, zapamtiti. Svjesni smo kako vrijednosti ili povjerenje ili darovi ili bogatstvo ili ugled ili moć neko pored nas ima u većoj mjeri nego što mi imamo ili želimo. Kako se nosimo s tom spoznajom da je netko od nas uspješniji? Ono što je često izrečeno u mnogim našim razgovorima je pretpostavka ili tvrdnja da nešto ko netko ima više ne mora usko biti povezano uz poštenje, nego se tako često povezuje uz nešto nedopušteno. No,
ajmo biti iskreni i sebi i drugima u dvije stvari. Je li baš istina da nešto tko je netko stekao istovremeno je nelegalno? Ili može biti istinski rad, trud i plod svega toga? I s druge pak strane, ako toliko kritično primjećujemo nepravdu koju drugi čine ili nesrazmjer uloženog i ostvarenog što drugi imaju, bili mi na njihovom mjestu, ako stvarno mislimo da su nepošteni, bili pošteniji ili bi se i sami pokušali na neki način snaći nalik snalaženju koje kod drugih kritiziramo. Što bi ti bili talenti, brate i sestra? Što bi bilo to povjerenje? Možemo krenuti od običnih osnovnih stvari. Stvari koje mi podrazumijevamo normalnima, očekivanima, nešto što je minimum. A to je koliko je moguće imati krov nad glavom, imati koliko je moguće neki barem jedan pristojni obrok ili neke osnovne stvari. Jesmo li svjesni da na svjetskoj populaciji spadamo po toj logici među velike bogataše? Jer puno je veći, nažalost, broj onih koji u ovo vrijeme niti imaju struje, niti vode, niti smještaj, niti hranu, niti niz drugih stvari. Slike iz Afrike i nekih drugih mjesta koje nas nastužuju i danas su prisutne. Ne mislim, brate i sestro, da trebamo stvarati osjećaj grižnje, savjesti, jer imamo nešto osnovno što bi nam trebalo, nego promatrajmo tu situaciju kao dar. Dar kojega možemo ili oploditi na više, ili zakopati da propada. Osnovni dar kojega imamo, brate i sestro, je dar naše obitelji. Dar onih koji nam je Bog povjerio. Pri tome prvenstveno mislim na dar muža i žene, međusobno darivanje. Kao isto tako dar po kojem vjenčanjem netko dobiva zeta, netko snahu, netko na taj način dobiva djecu, netko dobiva unučad. Koliko se napetosti u tim vrijednostima stvaraju zbog nekad zbilja nepotrebnih situacija? Te napetosti ništa nisu drugo, brata i sestre, nego zakapanje onog talenta, one vrijednosti, onog poštovanja, onog povjerenja koje nam Bog daje. Vjerujem da su davno prošla vremena po kojima su se preko očeva određivali supružnici. Danas možemo više govoriti da se ljudi zaljube, stvore ozračje ljubavi i onda donose odluku živjeti zajedno. Zar to nije izazov po kojem ta ljubav koja je nekoć počela iz dana u dan može bujati, rasti i rađati plodovima? Ti plodovi ne moraju nužno biti broj djece, jer i u tome smo često uvjetovani raznim situacijama, ali iznad svega mogu biti plod ljubavi, poštovanja, mira. I na taj način stvaramo ozračje po kojem i prenosimo drugima mir. Zašto neki ljudi znaju prigovarati na svoje susjede, na svoje prijatelje, na svoje neprijatelje? Zato što prvenstveno osjećaju u sebi nemir, a onda im je uvijek netko drugi kriv. Bog nam daje povjerenje, brate i sestro, kako bi vrijednosti koje živimo bile očite, konkretne, opipljive. Živimo u maloj sredini u kojoj, kako bi se reklo, svi sve znaju. Zar nije to, brate i sestro, upravo poticaj da, znajući neke stvari, blago, iskrovito, diskretno upozorim na stvari koje mi smetaju, umjesto da bezobzirno iza leđa ogovaram ili, što je još gore, nekome podmećem?
Bog nas upravo u tim malim talentima upućuje jedne na druge. I daje nam vrijednost po kojem život kojeg živimo zbilja treba cijeniti. I nema u Božjim očima većeg ili manjeg vrijednog, nego Bog daje mogućnosti po sposobnostima u kojem svaka vrijednost kao takva ima posebno značenje u Božjim očima. Mi smo, nažalost, nekad uvjetovani da svoje dobro raspoloženje vežemo uz oblik vanjske potvrđenosti, ili bolje reći vanjske pohvale, zaboravljajući da upravo u onolikoj mjeri koliko smo osobno zadovoljni i koliko u onom užem krugu imamo potvrdu zahvale, tek onda možemo stvarati ozračje po kojem bi bili neovisni o vanjskim pohvalama. Pri tome ću posebno lijepo spomenuti jedan lijepi primjer jedne djevojke koja se prijavila na jedan reality show i je svojim glasom se natjecala s drugim kandidatima i kandidaticama. I dobila je velike komplimente, velike dobre ocjene od žirija. Ali ono što je bilo lijepo je njezin odgovor. Meni je drago što me pohvaljujete, ali mi iznad svega znači pohvala moje bake. I ono što se zanimljivo pokazalo u narednim epizodama, da je i ta baka došla u gledalište bodriti svoju unuku. Onda kada steknemo mogućnost tihe pohvale u onom užem krugu, tek onda ćemo biti neovisni od velikih pohvala u kojima, nažalost, tako često, da bi dobili pohvalu drugih, spremni smo učiniti nešto što je protiv naše osobnosti. Nekad ljudi pomišljaju da je drugo ili treće mjesto ponižavajuće, u smislu govoreći kao ko spominje te druge ili treće ili peto ili deseto mjesto. No, moramo biti svjesni da jedna velika prestižna nagrada, Oscar, za najbolja ostvarenja u filmskoj industriji ima i jednu nagradu koja se zove Oscar za sporednu ulogu. I ta sporedna uloga u nekom uspješnom filmu je bila preduvjet da taj film kroz glavnu ulogu režisera ili ostalu prateću ekipu dobije svoj značaj. Ta sporedna uloga, koliko god ima nezgodan naziv, ima ipak svoje priznanje, svoju vrijednost. Bog nas, vjerujem, brate i sestro, želi odgajati malim stvarima kako bi bili spremni lakše se othrvati napastima zavisti, ljubomore i podbacivanja. Svjedoci smo nečega što se tužno događa u našoj ljudskoj stvarnosti, da u trenucima kada bi zbilja svi trebali zbiti redove i pokušavati međusobnom suradnjom, odgovornošću, pažnjom, pomoći jednim drugima, događaju se situacije da na ključnim mjestima, ne samo naše domovine, nego i u drugim svjetskim razmjerima, imamo sukob moćnika po kojima mi mali zbilja pomalo zijevamo dosade ili čupamo kosu od nervoze. Zbilja je tužno primijetiti koliko postajemo ovisni o tim vanjskim faktorima da netko ne može upaliti, kako kaže, televiziju, a da pri tome ne psuje, gledajući one kako se svađaju na bilo kojem političkom smjeru. Bilo bi puno lakše kada bi tu istu onda televiziju isključili, ako nam je to preduvjet da manje griješimo, i ne moramo odmah nužno zamjenu te televizije uzeti molitvu. Ali, ko Boga vas molim, bar se poigrajte sa svojim ukućanima, stvarajući ozračje kako bi život kojeg živimo bio zbilja ljepši. Zar nije lijepo da se u određenom trenutku našim obiteljima pripremaju malene kazališne predstave
u kojima bi djeca, naučivši nešto u školi na nekom drugom mjestu, to prvenstveno prikazali svojim roditeljima, svojim ukućanima i primila onaj prvi aplauz koji bi toj djeci najviše značio. Brate i sestra, uvijek će biti onih moćnih i jakih i velikih, onih koji će po našem razmišljanju imati i previše novaca i previše ugleda i previše moći utjecaja. No, nemojmo biti potpuno sigurni da su oni istovremeno najbogatiji od sviju nas. Bogatstvo nije samo novac. Danas ga imaš, a sutra nemaš. Bogatstvo je osmijeh tvojeg djeteta, blagi pogled tvoje supruge ili zbilja prava riječ tvog supruga. Na taj način stvaramo ozračje u ovom teškom vremenu u kojem ovisimo o brojkama zaraženih, samoizolacije, respiratora, umrlih, umjesto da stvaramo brojke koliko se smijemo, koliko se družimo, koliko se volimo. Ono što je zanimljivo primijetiti, da onaj sluga koji je primio jedan talenac, zašto ga nije iskoristio? Ovdje u odgovoru kaže da je njegov gospodar strog, da žanje gdje nije sijao ili kupi gdje nije vijao. Zato se pobojao, otišao i sakrio talent u zemlju i vraća mu njegovo. Razlog zbog kojeg sigurno nije radio je i taj što je bio ljubomoran, što je nekome dao 5 ili 2 talenta. Što je na kraju dobio? Oduzelo mu se i ono što ima. To jest, može imati on sve to u svom džepu ili u svojem ozračju, ali neće znati cijeniti. To se može primijetiti u oblicima obitelji u kojima su svi na broju, ali svatko čeka mogućnost pobjeći iz kuće zbog bilo kojeg razloga. Svatko treba naći nešto zanimljivije, a to je ili kava s prijateljicama, ili piva, ili balote s prijateljima, ili nogomet, ili rukomet, ili ne znam što drugo, što samo po sebi može biti korisno, ali postaje poprilično opasno kada služi kao bijeg od obiteljskog zajedništva. Bog nam daje obitelj kao izvor života, kao vrijednost za koju se valja žrtvovati i u tom žrtvovanju donijeti ono sve korisno. Na taj način ćemo znati cijeniti i trud bližnjih koje možda nismo dovoljno upoznali, jer smo se već naoružali nekim svojim pretpostavkama kakav je on ili kakva je ona. A tako smo često u mnogim filmovima, knjigama, sapunicama ili ne znam kojim primjerima znali primijetiti kako su neki ljudi koji su obilježeni od drugih kao loši, od onih koji su im se malo bolje približili, prvenstveno ljudi osamljeni, depresivni i na svoj način ograđeni. Bog nas, ne zaboravimo, upućuje jedne na druge. I u ovom trenutku u kojem zbilja strepimo kakva će biti zima, na koji ćemo način dočekati proljeće, evo nam izazova da jedni druge ohrabrimo, da jedni drugima pomažemo, stvarajući ozračje koje je jače od bilo kakve zaraze, od bilo kakve bolesti i od bilo kakvog razdora. Tako neka bude. Amen.